Ovo je čudo za sve biljke, moćno prirodno gnojivo koje možete koristiti za gotovo sve vrste povrća u vašem vrtu. Bilo da uzgajate rajčice, paprike, krasac ili luk. Biljke traže obilje hranjivih tvari zemlje kako bi rasle zdravo i dale bogat urod. Ako tlo nije dovoljno hranjivo, plodovi će biti sitni, slabijeg okusa i niže kvalitete. Zato ćemo danas napraviti potpuno prirodnu prihranu koja se priprema vrlo brzo, a sve sastojke već imate kod kuće. Ovo gnojivo ne samo da hrani biljke, nego i štiti od ljetnih vrućina i pomaže im da izdrže sušne uvjete, čime se postiže pun, sočan i zdrav urod. Prije nego što prijeđemo na recept, pozivam vas da se pretplatite na naš kanal kako biste uvijek mogli pogledati najnovije savjete i trikove koje dijelimo s vama. Pretplata vas ništa ne košta, a nama puno znači. Za početak, uzmite pola litre mlake vode i dodajte jednu punu žlicu jogurta. Jogurt u tlu potiče razvoj korisnih mikroorganizama i jača prirodnu otpornost biljaka. Osim toga, bogat je kalcijem, fosforom, cinkom i raznim vitaminima koji poboljšavaju strukturu tla i potiču bolje usvajanje hranjivih tvari. Blaga kiselost jogurta također olakšava otapanje minerala u tlu, što biljke čini snažnijima i otpornijima na stresne uvjete. Zatim dodajte žlicu čaja od koprive, koja je prava riznica prirodnih hranjivih tvari. Čaj od koprive sadrži obilje dušika, željeza, magnezija i vitamina koji hrane biljku i podržavaju njen zdrav rast. Redovitom primjenom biljke postaju snažnije, lišće im postaje tamno zeleno i bujno, a cijeli organizam biljke razvija veću otpornost na bolesti i štetnike. Kopriva također djeluje kao prirodni biostimulator, potiče proizvodnju klorofila i poboljšava sposobnost biljke da koristi sunčevu svjetlost. Na kraju dodajte još jednu žlicu drvenog pepela. Pepeo je bogat kalijem i kalcijem, a upravo su ti elementi ključni za formiranje plodova, čvrstoću biljke i otpornost na sušu. Kalij poboljšava ravnotežu vode u biljci i jača njene stanične stjenke, dok kalcij regulira razmjenu tvari unutar biljke i podržava zdravi razvoj korijena. Kada je biljka bogata ovim elementima, može lakše preživjeti visoke temperature i donositi zdrav, obilan urod. Dobro promiješajte cijelu smjesu i ostavite nekoliko sati da odstoji. Nakon toga dodajte još 2 litre vode i ponovo promiješajte. Time ste dobili tekuću prihranu spremnu za upotrebu. Biljke možete zalijevati ovom otopinom svaka 2 tjedna, idealno rano ujutro ili kasno navečer, kako bi imale vremena upiti sve hranjive tvari bez stresa od sunca. Za jednu biljku dovoljno je oko 200 ml ove mješavine. Isprobajte i sami, a za još korisnih savjeta i prirodnih recepata svakako pogledajte naš sljedeći video. Hvala vam što nas pratite i srdačan pozdrav!